kako te ne bih prepoznala. Tvoj dodir, anđele moj, kad uvijek mio mirise mi šalješ, pelegrine svoje da te najave, prije no što mi dušu takneš, prstima od lati nježnima, a srce miline struno me učine. Jer stvoritelj izabra krila bajna, mudronosna, i anđele njim okiti, da sijajuć od ljubavi obgrljuju i šapuću, da sama su Božja dobrota. Posišem za kistom, bojicama, perom, da jata tih anđeoskih divota bih oslikala, opisala. Nebu beskrajna i zlatna, trepereća, ljeskajuća, što milinom i krasotom hode sa nama životom. O, lijepe tu slike budu i čudesne riječi svijetle, no mjeriti se ne mogu s tim što čuti Božje dijete. Tvoje vjerne boje što ih duša stvara i rukom poslušnom najvećega dara, pa ako anđela ti vidio nisi, nit ti zamirisa, ni dotaknu rame slike tvojih dobrih dijela, o tome će zborit same. Moji anđele, gle, ti si mi u ruci, jer cvjetne zrake nebo spusti, sakupi ih po vrsti, po dva ili tri, kako koja dodijeljena im je boja. Pa anđeli to navijeste, taknu uvojak ili rame, počnu teći rečenice, boje, ruke, ko da nisu tvoje. Jer gle, anđeo mi u ruci.